kolegica i čitav naše predstavništvo, jer imamo još naravno kolega u Zagrebu koji sudjeluju u radu u širem smislu. Veliko mi je zadovoljstvo biti danas stvarno u Petrinji i evo, otvorili smo danas 10. naš EDIC centar. Čuli smo u uvodu o tome što su ti centri. Ja bih samo još jednom dodao, dakle, da ste s time Petrinju stavili na još jednu kartu. Čuli smo o vašim ambicijama i ambicioznim planovima, ali bih samo posjetio. Dakle, u Hrvatskoj imamo 10 gradova u kojima se nalazi. Negdje, u nekim gradovima je to grad domaćin, negdje županija, negdje razvojna agencija, kod vas je i negdje čak na NGO smo u Brodu, nevladina udruga, ali smo postali dio još jedne veće familije, dakle, europske obitelji od preko 500 takvih centara. Kad kaže, to nije samo suma nekakvih 500 centara, nego su, evo, kolegice već znaju, ali i drugi znaju, ste postali dio mreže koja dnevno može komunicirati ili možete komunicirati sa bilo kojih od tih 500 gradova, naravno i sa našim središtem u Briselu. I kad otvaramo ovaj prostor danas ovdje u gradu, u vašem gradu Petrinji, na neki način htio bih reći da to je više od simbolike, jer više Europa nije samo u Briselu i nije u Zagrebu, ona je sad u Petrinji. Jer vaš centar je izravno spojen na putem internetskog sustava, na naše središte u Briselu i sve ono što se može dobiti tamo, naša glavna zgrada je Berlaymont, tamo postoji veliki informacijski centar, sve ono što postoji u Berlaymont, u informacijskom centru, sada postoji u Petrinji. E sad, to sve što postoji je početak priče, to nije kraj priče, dakle, sad šta ćemo s time napraviti, to je dosta na nama. Meni je bilo uvijek nekako žao kad smo doživljavali Europu samo kao nekakav veliki bankomat s koga ćemo izvući novce i svi smo se radovali tim fondovima, smatrali da je to nekakav posao koji nama donosi sam po sebi novce. Ne, on nam donosi sam po sebi način na koji možemo napraviti sebe boljima, gdje možemo stvoriti uvjete za razvoj, gdje se možemo družiti, evo, drago mi da ste već i bili i da sami imate, da sam imao vašem intervencijskom planu kontakte s drugim gradovima unutar Hrvatske i unutar Europske unije, gdje možete naučiti od drugih koji su duže u cijelom tom procesu i toj priči, vidjeti na koji način vi možete prepoznati one koji imaju slične probleme, jer nemaju svi isto i nikad problem nije isti, kao što znamo, uvijek će biti imamo prioriteta, razloga, drugačiji, ali želja nam je svima ista. Vi znate da je jedna od glavnih politika Europske unije, od kad Unija postoji, je kohezijska politika. Gotovo trećina proračuna Europske unije se troši na kohezijsku politiku, to je veliki iznos od preko 300 milijardi eura. Evo, jučer smo svjedočili potpisu u Hrvatskoj gradnje mosta za spajanje južnog dijela Hrvatske, međutim, isto tako, svi smo upoznati, ja vjerujem već dobro s time, da za ovo razdoblje od 2013. do 2020. Hrvatskoj stoji na raspolaganju 13 milijardi eura, a da je povučeno jako manje od 10% od toga. No, to je bio početak, vjerujem da će Hrvatska stići i da će uzeti, za sad je već ugovoreno znatno više od polovice tog iznosa, tako da je, evo, i vaše uključivanje, ja se nadam, može na neki način povećati taj. Međutim, kohezijski fondovi su samo dio priče. Postoje tu i čitav niz drugih programa, a posebno oni koji se odnose na ovo čemu smo govorili, mlade, zapošljavanje mladih, pokretanje nečega što u Hrvatskoj mi se čini isto dovoljno ne postoji, a vi ste to nekako svojim samim životom dokazali, a to je poduzetnička jedna klima i energija da se mladi ljude treba odgajati tako da oni sami mogu pokrenuti i sami sebe uposliti i uposliti druge. Zato isto tako Europska unija ima pripremljene posebne programe koji su dobro, kažemo mi programi, iza toga su uvijek ljudi i sredstva, dakle, bilo bi jako dobro da pokušamo, evo, došlo Petrinji, možda ovako agilnog gradonačelnika, prepoznati te programe za samozapošljavanje mladih ljudi, gdje podupiremo mlade poduzetnike i one koji žele to postati, a mi ne znaju na neki način kako. Jer činjenica je da u našem, na primjer, obrazovnom sustavu još uvijek djeca ne nauči, izađu iz škole, ne znaju kako da otvore firmu. To je nešto što bi morali naučiti mlade ljude i dati im šansu da postanu poduzetnici, da budu gospodari svoje sudbine i da na taj način oplemene i prepoznaju svoj prostor kao komparativno izuzetno dobar za stvaranje i obitelji i života i ostalih. Unija, naši fondovi i aktivnosti koje radimo će nam sigurno tome pomoći. Naravno, mi se bavimo sa puno različitih stvari,
od gospodarstva, rasta, socijalnih politika, poljoprivrede, ali i do drugih, rekao bih, tema. Posebno je važno digitalno doba, digitalna industrija, to je nešto što postaje, ne više, to nije budućnost, to je stvarnost. Isto tako moramo imati broadband, moramo imati širokopojasne internete, moramo imati kao pretpostavku razvoja i u tome isto tako ćemo, siguran sam, znatno moći pomoći svim krajevima, ne samo Hrvatske, nego čitave Europske unije. Naravno, ono što je bila kolegica spomenula, nama je važno ispomenuti to da Europska unija se nalazi na svojevrsnoj raskrsnici. Hrvatska je najmlađa članica, bili smo jako veseli što smo postali 28. članica, ali nažalost, evo, za manje od godinu dana postaćemo ponovno 27. članica, jer će nas napustiti jedna nesmjerno velika zemlja. Ona je, naravno, svi znamo da se radi o Ujedinjenom Kraljevstvu. To će biti tužan trenutak za nas, ali 27 zemalja koja će ostati u Uniji, siguran sam, imaju dovoljno energije da izdrže i taj izazov i da na neki način pokažemo da građani vjeruju u taj projekt. Kolegica je spomenula izbore za Europski parlament, to će biti jedan zadatak da također upoznati građane sa važnošću, zašto je bitno koga ćemo birati i kakvu Europu želimo i što u toj Europi vi, građani Petrinje i okolice, želite da ta Europa omogućuje. Tako da ćemo se i predlažemo jedan od naših budućih susreta, možda na jesen ili negdje bude oko toga, da malo probamo angažirati ljude da razmisle na tome isto kako oni vide Europu i što žele u toj Europi. Jer jako je bitno da postanete stvarno, ono kako kaže se, vlasnici cijelog tog procesa i da građani ne doživljavaju svoj život toliko na nekakvoj periferiji, nego da shvatili da to sve što radimo, stvarno radimo za njih, za njihov boljitak i što bude bolje u Petrinji, bit će bolje u Hrvatskoj, a bit će bolje u Europskoj uniji. Zbog toga nam je itekako bitno da se i ovdje osjeća taj europski duh i da građani osjećaju također i to članstvo kao osobnu, rekao čak, korist za sebe i za svoju. Evo, drago mi je